Evo ga, znači u okviru drugog webinara u sklopu ovog mrežnog modula ste imali zadatak u Padletu napisati vaše projektne ideje koje imate. Cilj nam je da vi svi u Padletu vidite i tuđe projektne ideje, da se možda umrežite, da zajedno možda isplanirate neku buduću suradnju putem e-twinninga. Jer kao što znate, na e-twinningu su mogući i nacionalni projekti. Dakle, dva djelatnika iz Hrvatske, dva nastavnika u strukovnoj školi mogu zajedno pokrenuti projekt, što je jako dobro za početnike i posebno ako se mučite možda s engleskim ili nije vam baš najugodnije početi odmah međunarodni projekt. Ali evo vidim po vašim idejama da već štošta korisnog radite u školama, da ste napisali dosta ideja, sad su različito su razrađene, različito detaljne, ja ću se samo kratko osvrnuti na njih. Jako je zanimljiva ideja gospođe Mikulić, znači projekt vezan uz obilježavanje Europskog tjedna strukovnog obrazovanja i posebno je pohvalno to što je planirana radionica u kojoj učenice predstavljaju izradu bloga, newslettera i ostalih alata za provedbu digitalnog marketinga u poslovanju. Već smo zapravo spomenuli u prijašnjim webinarima da ste vi u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju stvarno vezani za projektni rad, za projektno učenje, tako da je pohvalno to što učenici imaju autonomiju, što sami osmišljavaju različite metode, alate, a isto tako i aktivnosti u samom projektu. Isto tako ideja gospodina Grgića o mediteranskom vrtu, htjeli biste ga proširiti, koliko sam shvatila napraviti još veći, isto tako koliko čitam već ga imate zapravo u školi i to je upravo ono što smo pričali da ove aktivnosti koje već provodite sa svojim učenicima ili neka dodana vrijednost u vašoj školi, da joj se može dodati samo međunarodna dimenzija, zapravo može se prenijeti na e-twinning i sami time dobiti međunarodni projekt i umrežiti se s još barem jednom školom u inozemstvu. Da, evo vidim da pišete da imate, da, super. Znači sve ono što već provodite u školi, evo možete razmisliti što bi bilo korisno da se uvede jedna međunarodna dimenzija, da uključite i neke druge škole iz inozemstva i samim time da i vaši učenici da pojačate zapravo stjecanje i interkulturalnih kompetencija i jezičnih i povećati njihovu zapošljivost u budućnosti i još više pojačati kvalitetu projektne nastave u vašoj školi. Isto tako projekt gospođe Pasarić koja nam je već iskusna e-twinerica iz srednje škole Krk, zapravo ona piše o već projektima koje je pokrenula. Evo jedan novi e-twinning projekt, Travel to Past to Live the Future. Cilj projekta je podizanje svijesti učenika o važnosti očuvanja prirodne i kulturno-povijesne baštine. I upravo sam vam to htjela napomenuti, znači sljedeća godina je Europska godina kulturne baštine, 2018. I na e-twinningu ćemo imati brojne, ajmo reći, akcije, natječaje i slično vezane za tu temu. Pa evo, ako vas ta tema inače zanima ili vaše učenike, pozivamo vas da se sljedeće godine aktivirate u tom području. Isto tako, ideja gospođe Stolfa, integracija učenika s teškoćama u razvoju obrtnička zanimanja, jedan projekt koji je već provela u suradnji sa jednom školom iz Klagenfurta. Isto tako na Padletu, što je vrlo pohvalno i vama naravno dodatna diseminacija, mogu se vidjeti materijale projekta jer je gospođa Stolfa stavila poveznicu, tako da možete poslije vidjeti. Isto tako je napisala jednu temu projekta koja se tiče analize ekonomskog stanja svake zemlje članice projekta. I isto tako se uključila u jedan K2 projekt mađarske škole. Ovo je već vezano za nekakav odabir budućeg zanimanja učenika. Učenici kroz različite aktivnosti i suradnju zapravo odlučuju čime se žele kasnije baviti i projektom se promovira poduzetništvo i razvijaju poduzetničke vještine. Sada vam čisto kratko prepričavam, vjerujem da niste neki od vas pogledali Padlet pa da vidite što se sve može. I isto tako zadnje dvije ideje gospođe Tomašić i gospođe Roje, jedna se tiče, samo je napisano Eco Hotel, a druga je Wonder School.
Pa, s obzirom da nije projekt razrađen, nemam tu sad puno komentara, ali jedino mogu reći da već postoji dosta projekata sa sličnim temama. Znači, recimo i projekt gospođe Pasarić gdje su učenici razvijali virtualnu turističku agenciju putem e-twinninga, pa evo pretpostavljam da je ideja o eko hotelu gospođe Tomašić na tom tragu. Znači, isto vrlo pohvalna ideja jer se učenicima daje autonomija da osmišljavaju svoje aktivnosti, da osmišljavaju kako bi taj hotel trebao izgledati i naravno i prije završetka školovanja se vježbaju u tome kako će izgledati u budućnosti njihovo zanimanje. Ovaj projekt Wonder School, pretpostavljam da se radi o nekoj idealnoj školi ili kako bi idealna škola trebala izgledati, pretpostavljam jer postoje neki slični projekti na tu temu. Isto tako, znači super ideja jer se učenicima daje sloboda, nije sve nametnuto od strane nastavnika. Tako da evo, u super smjeru ste krenuli. Naravno, uvijek nam se možete javiti na etwinning@mobilnost.hr. Ja ću sada odmah podijeliti naše kontakte na početku da se poslije ne miješa sa sadržajem prezentacija od kolega. Tako da uvijek nam se možete javiti za neke dodatne savjete, informacije, ako vas možemo spojiti sa nekim drugim korisnicima i slično. A evo danas imamo zapravo kolege iz Odjela za strukovno obrazovanje i osposobljavanje, kao što je najavljeno, kolegicu Martinu i kolegu Josipa, koji će vam predstaviti ostale mogućnosti za strukovne škole koje postoje u programu Erasmus+. Počet ćemo s kolegicom Martinom koja će vam predstaviti sam program Erasmus+ i njegove ključne aktivnosti. I zatim ćemo u drugom dijelu nastaviti s prezentacijom kolege Josipa o mreži, odnosno inicijativi EKVET, isto tako otvorenoj za strukovne škole. Pa evo samo minutica da promijenim prezentaciju pa krećemo dalje. Isto tako bih vam htjela reći da sva pitanja u bilo kojem trenutku možete postaviti u chatu. Tako da, a na kraju ćemo imati zadnjih 10 minuta za odgovore na pitanja. Tako da nećemo baš prekidati prezentaciju jer nam je teško pratiti chat istovremeno, ali vi slobodno upisujte vaša pitanja pa ćemo se poslije njima pozabaviti. Evo ga, kolegica Martina, izvoli. Evo, hvala Teji. Dobar dan svima. Ja sam Martina Dumančić. Danas, evo, uz kolegu Josipa, ovdje kao predstavnik Odjela za strukovno obrazovanje i osposobljavanje. U ovom mom prvom, dakle u prvom dijelu, reći ću vam nešto o Erasmus+ mogućnostima u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju. Vjerujem da su neki već od vas upoznati. Djelomično ili dosta, ali evo za one koji nemaju do sada te informacije. Počet ćemo s ključnom aktivnosti 1, dakle projektima mobilnosti u području strukovnog obrazovanja i osposobljavanja. Pa evo, za početak, koji su uvjeti uopće za sudjelovanje? Dakle, u projektima mobilnosti mogu sudjelovati programske zemlje. To su dakle zemlje Europske unije uz plus dodatno Island, Liechtenstein, Norveška, Turska i Makedonija. Što se tiče organizacija koje mogu sudjelovati, evo kroz ovu prezentaciju ćete se susresti s ovom kraticom VET, dakle što je kratica engleskog naziva Vocational Education and Training, odnosno strukovno obrazovanje i osposobljavanje, dakle mogu sudjelovati VET organizacije, odnosno organizacije aktivne na tržištu rada ili u području obrazovanja, osposobljavanja i mladih. Koji je minimalan broj partnera? To je dakle dvije organizacije minimalno iz različitih programskih zemalja ili nacionalni VET konzorci koji uključuje minimalno tri organizacije. Trajanje moguće jednog projekta mobilnosti u okviru strukovnog je dakle 12 mjeseci minimalno i do 24 mjeseca.
Koje su to vrste mobilnosti? Dakle, imamo mobilnosti učenika i mobilnosti osoblja. Učenici odlaze na stručnu praksu u strukovne ustanove ili u poduzeća, a osoblje odlazi na zadaće poučavanja ili osposobljavanja. Pa, eto, s obzirom na ovu podjelu, dakle, vrsta mobilnosti, možemo detaljnije nešto reći o mobilnostima učenika. Tko može otići na takvu mobilnost? Mogu otići VET učenici ili naučnici, odnosno bivši učenici strukovnih škola, ali unutar godine dana od njihove mature, dakle maturanti unutar godinu dana završetka školovanja. Kamo mogu otići? Mogu otići na stručno osposobljavanje, odnosno praksu u inozemstvo, na neko radno mjesto ili u strukovnu školu gdje će učiti kroz rad. Mobilnost učenika može trajati minimalno 2 tjedna, odnosno mora biti zadovoljeno 10 radnih dana stručne prakse minimalno, a maksimalno trajanje mobilnosti učenika je 12 mjeseci. Evo, poželjno bi bilo da se odvažite ako je moguće na što dulje mobilnosti učenika, ukoliko vam je to izvedivo unutar ustanove. Što se tiče mobilnosti osoblja, dakle osoblje strukovnih škola ili osoblje tvrtki može otići na aktivnosti podučavanja ili usavršavanja u neke strukovne škole ili strukovne organizacije. Dok isto tako VET osoblje može otići na usavršavanje ili takozvani job shadowing, odnosno promatranje nečijeg rada u tvrtke ili u VET organizacije negdje u inozemstvu. Mobilnost osoblja nešto je kraća od mobilnosti učenika. Minimalan broj dana, dakle ne uključujući dane putovanja, je 2 dana, a maksimalno trajanje mobilnosti osoblja je 2 mjeseca. Dakle, maksimalno moguće. Naravno, to su uvijek i postavlja se pitanje troškova, pa koji su to troškovi, dakle koji su opravdani što se tiče projekata mobilnosti. Kod mobilnosti bilo učenika, bilo osoblja, tu je uvijek uključena pojedinačna potpora, potpora za put i dakle potpora za organizaciju. U nekim projektima, dakle ove tri kategorije troškova, vrste troškova koje sam spomenula, su zapravo dobivaju u paušalnom iznosu, dok su u nekim projektima moguće, dakle i moguće dobiti i potporu za posebne potrebe ili izvanredne troškove ukoliko se zatraže i ukoliko je to opravdano u okviru projekta. Te isto tako, dakle, to su mogući i dodatak za visoke domaće putne troškove u slučaju da se nađete u situaciji da je iznos koji ste dobili, dakle, za put, kao potporu za put, nije dovoljan za putovanje od mjesta vašeg boravišta, odnosno mjesta boravišta, prebivališta sudionika, do nekakvog glavnog avionskog čvorišta unutar zemlje ili glavnog željezničkog čvorišta iz kojeg će se nastaviti put u inozemstvo. Dakle, ako je taj iznos putovanja od mjesta prebivališta do glavnog odlaznog prometnog čvorišta izrazito visok, onda je moguće dobiti dodatnu potporu za putovanje. Isto tako, ta potpora se odnosi i na sam dolazak u zemlju mobilnosti. Dakle, ukoliko je ovaj dio putovanja, kad dođete u zemlju mobilnosti pa do krajnjeg odredišta izrazito visok, tu se može dobiti taj dodatan dodatak za putovanje. Ono što razlikuje opravdane vrste troškova kod mobilnosti učenika i osoblja je ova jezična potpora koju je moguće dobiti za dugoročne mobilnosti učenika, ali evo u nekim slučajevima, dakle kada se dobiva mogućnost, dakle korištenja OLS-a ili online linguistic supporta,
za dugoročne mobilnosti učenika, a neki jezik mobilnosti nije ponuđen u takvom mrežnom sustavu, onda je moguće dobiti i potporu, dakle, za jezičnu nekakvu pripremu učenika za jezik mobilnosti, ali evo samo u slučaju dugoročnih mobilnosti. Takve vrste troška, dakle jezična potpora, nije moguća kod mobilnosti osoblja. U okviru strukovnog, dakle u okviru ključne aktivnosti 2, dakle strateških partnerstava, imamo ponešto jednake, ponešto drugačije uvjete. Pa evo, koji su to uvjeti za sudjelovanje? Sudjelovati mogu programske zemlje jednako kao kod projekata mobilnosti, to su zemlje Europske unije, uz još Island, Liechtenstein, Norvešku, Tursku i Makedoniju. Ono što je različito je da ovdje u strateškim partnerstvima mogu sudjelovati i partnerske zemlje, no samo kao sudionici, dakle ne i prijavitelji projekta, a sudjeluju pod uvjetom da je njihovo sudjelovanje od ključne važnosti za realizaciju samog projekta. Mogu sudjelovati javne i privatne organizacije, a minimalan broj partnera nešto je drugačiji nego što je to u projektima mobilnosti. Dakle, ovdje su potrebne minimalno tri organizacije iz tri različite programske zemlje, a projekt može trajati između 12 mjeseci i 36 mjeseci, dakle jedne godine i 3 godine. Koji su to tipovi partnerstava u okviru strateških partnerstava? Dakle, može se raditi na projektima razvoja inovacija ili na projektima razmjene dobre prakse. Projekti razvoja inovacija usmjereni su na razvoj inovativnih rezultata, kao što je to primjerice ili novi kurikulum, ili IT alati, studije, nekakve otvoreni obrazovni resursi i slično. I naglasak je na diseminaciji i širenju rezultata. Kod projekata razmjene dobre prakse, fokus je na dijeljenju ideja, metoda i primjera dobre prakse, odnosno na povezivanju organizacija, umrežavanju i jačanju samih kapaciteta. Ono što mora biti zadovoljeno u okviru projekta strateških partnerstava je dakle, minimum u projektu, minimalno jedan prioritet. Bilo horizontalni prioritet, bilo VET prioritet. Dakle, neki od njih su ovdje navedeni, a s obzirom da ćete ovu prezentaciju moći imati prilike, dakle, bit će vam dostupna. Evo, nema potrebe za iščitavanjem svih ovih mogućnosti, ali evo, bitno je znati da se mora biti zadovoljen minimalno jedan prioritet. Dakle, bilo da je to da su to novi pristupi u podučavanju i osposobljavanju, ili bilo da je to nekakvo razvoj mehanizama osiguranja kvalitete u VET-u. Jednako kao kod projekata mobilnosti, i ovdje postoje vrste troškova koje su uključene u dakle i opravdane. I u projektima razmjene dobre prakse, i u projektima razvoja inovacija. Evo, postoje troškovi upravljanja i provedbe projekta, transnacionalni projektni sastanci, putni, životni troškovi, jezična potpora, te u nekim slučajevima, dakle, potpora za posebne potrebe i izvanredni troškovi. Ono što razlikuje projekte razmjene dobre prakse i projekte razvoja inovacija su dakle to što je su u projektima razvoja inovacija mogući troškovi intelektualnih rezultata i diseminacijskih događanja. Evo, spomenut ćemo i povelju u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju. Što je to zapravo? Dakle, povelja je svojevrsna potvrda postignutih visokih standarda u provedbi projekata mobilnosti u okviru strukovnog obrazovanja i osposobljavanja, ali samim time onda i obveza održavanja tih postignutih visokih standarda. Ona se za ustanove koje se prijave za dodjelu povelje, dakle, ona je važeća od
godine dodjele do 2020. Pa dakle, tko se može prijaviti za povelju u strukovnom? Povelju mogu zatražiti dakle, organizacije u području strukovnog obrazovanja i osposobljavanja koji imaju minimalno tri završena projekta mobilnosti, ali i kvalitetno, ne samo završena, nego i kvalitetno provedena projekta. Pa zašto, evo, zašto stremiti ka povelji, zašto ju zatražiti ako imate uvjete? Zbog evo institucionalnog i strateškog razvoja vaše organizacije, zbog toga što ćete imati priliku proći kroz jednostavniji proces prijave novih projekata, a i jedan dio proračuna je rezerviran za takve akreditirane prijavitelje u strukovnom. Sama povelja služi evo povećanju transnacionalnih mobilnosti, unapređenju internacionalizacije i osuvremenjivanju strukovnih organizacija i da se podupre zapravo izgrađivanje kvalitete mobilnosti i samih kapaciteta organizacije. Evo, spomenula bih i dakle, TCA, odnosno Transnational Cooperation Activities, odnosno aktivnosti transnacionalne suradnje. To su zapravo aktivnosti suradnje između nacionalnih agencija. Jednostavnije rečeno, to su trenizi, seminari, studijski posjeti za koje ste već vjerojatno imali prilike čuti ponešto od vaših kolega ili ste možda i sami sudjelovali, ali evo, takve aktivnosti daju potporu kvaliteti pripreme i provedbe projekata, bilo potencijalnim, bilo postojećim korisnicima Erasmus+ programa. Tako da evo, daju nekakvu dodatnu vrijednost i podupiru provedbu samog programa. Osim toga, oni su izvrsna prilika i za suradnju s kolegama na međunarodnoj razini, za umrežavanje, za potencijalno pronalaženje novih partnera za vaše projekte. Dakle, odlična prilika da se susretnete s profilom ljudi koji su zainteresirani za istu vrstu projekata i evo da onda i ostvarite nekakve kontakte s njima. Ovdje na ovom slajdu imate poveznice na primjere već dakle, nekih natječaja koje smo imali, koje smo objavili, na kojem je bilo moguće prijaviti se za sudjelovanje na nekoj od aktivnosti transnacionalne suradnje, na nekom od seminara, studijskih posjeta. Ovdje dakle imate primjere takvih nedavnih natječaja kako biste vidjeli evo, kako to zapravo izgleda, a dakle naravno mi ćemo nastaviti s aktivnostima takve suradnje i sve moguće nove natječaje možete pratiti na našim mrežnim stranicama, dakle na www.mobilnost.hr u dijelu natječaji. Evo, popratiti kad vidite neku od zanimljivih tema, naravno i prijaviti se za sudjelovanje, moguće sudjelovanje. Evo, toliko u ovom dijelu od mene, predat ću riječ kolegi Josipu, pa ćemo evo onda ostaviti na kraju. Dobar dan svima, srdečno vas sve pozdravljam. Moje ime je Josip Luša, dolazim također iz Odjela za strukovno obrazovanje i osposobljavanje. I nakon što vas je kolegica Dumančić u ovom prvom dijelu upoznala s mogućnostima koje se strukovnim organizacijama nude u
području strukovnog obrazovanja i osposobljavanja u okviru programa Erasmus+. U ovom drugom dijelu usredotočit ćemo se na jedan europski alat koji vašim projektnim aktivnostima može dati jednu dodatnu vrijednost i podići njihovu kvalitetu. Radi se o Europskom kreditnom sustavu u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju ili skraćeno EKVET-u, tako da ćemo zapravo tijekom idućih 15 minuta pokušat ću vam predstaviti aktivnosti koje je potrebno poduzeti kako biste ga primijenili i pokušat ću vam predstaviti prednosti koje primjena ovog sustava donosi vašim aktivnostima. Pa evo, na samom početku možemo krenuti s jednostavnom definicijom. EKVET je dakle na europskoj razini prisutan još od 2009. godine kada je uveden preporukom Europskog parlamenta i Vijeća o uspostavi EKVET-a, a mogli bismo ga definirati kao alat ili metodološki okvir za prijenos, prikupljanje i priznavanje ishoda učenja. E sad, što to konkretno znači na jednom vrlo jednostavnom primjeru? Pretpostavka zapravo od koje polazimo jest da će vaše projektne aktivnosti koje planirate uključivati i mobilnosti učenika, te da će učenici tijekom tih mobilnosti stjecati nova znanja, vještine i kvalifikacije. A pitanje koje se postavlja jest kako ćete osigurati da ta znanja, vještine i kvalifikacije koje su učenici stekli tijekom mobilnosti budu učenicima priznata i prepoznata i zapravo integrirana u njihovu kvalifikaciju po njihovom povratku u matičnu ustanovu, kako se dakle ne bi dovodili u situaciju da moraju ponovno po povratku u matičnu ustanovu svladavati gradivo koje su zapravo već svladali tijekom boravka na mobilnosti. A upravo tu na scenu stupa EKVET kao alat koji vam može olakšati i omogućiti integriranje ovih stečenih znanja, vještina i kvalifikacija po njihovom povratku u matičnu ustanovu. Neke od temeljnih odrednica na kojima EKVET počeo možete vidjeti na sljedećem slajdu. Počinjemo svakako od ishoda učenja, odnosno opisa znanja, vještina i kvalifikacija koje će učenik stječi tijekom boravka u inozemstvu. Ovisno o njihovom obujmu i sadržaju, ti se ishodi mogu grupirati u jedinice ishoda učenja i za te ishode učenja ili jedinice ishoda učenja učeniku se, ukoliko ih je uspješno savladao, može dodijeliti kredit. Pri čemu ovdje ovaj pojam kredit je u potpunosti lišen onih bankovnih i financijskih konotacija koje on u vama možda budi. Dakle, ovdje se jednostavno radi o tome da će se učeniku, ukoliko je te ishode učenja svladao, da će mu oni biti priznati i potvrđeni po njegovom povratku u matičnu ustanovu. Opcionalno se učeniku za savladane ishode učenja mogu dodijeliti i EKVET bodovi, a još jedna važna odrednica, zapravo jedna od temeljnih odrednica na kojoj EKVET počiva jest međusobno povjerenje između sudjelujućih institucija, odnosno institucije koja šalje učenike na mobilnost i institucije koja prima učenike na mobilnost. To se međusobno povjerenje u prvom redu manifestira kroz sklapanje dvaju dokumenata. Prvi dokument je memorandum o razumijevanju i drugi dokument je sporazum o učenju. Dakle, kod memoranduma o sporazumijevanju riječ je o dokumentu koji se sklapa između dviju sudjelujućih institucija i kojim se reguliraju prava i njihova prava i obaveze, dok je sporazum o učenju zapravo dokument u kojem se detaljno opisuju ne samo ishodi učenja koje bi učenik trebao stječi tijekom mobilnosti, već i načini njihovog ocjenjivanja, priznavanja i potvrđivanja po povratku u matičnu ustanovu. Pa evo, u sljedećih nekoliko minuta nešto više ćemo reći o ova dva dokumenta. Dakle, memorandum o razumijevanju vrlo je kratak i jednostavan dokument koji sam već spomenuo da se sklapa između dviju institucija, dakle ustanove koja šalje učenike na mobilnost i ustanove koja prima učenike na mobilnost i u njemu dakle ispunjavate najosnovnije podatke o ustanovi, dakle iz koje države dolazi, naziv ustanove, adresa, telefon, e-mail, kontakt osoba i slično. Pri čemu odmah napominjem da sve predloške svih ovih dokumenata kao i upute za njihovo ispunjavanje možete naći i na mrežnim stranicama Agencije za mobilnost i programe Europske unije. Dakle, ovi se dokumenti ispunjavaju za oba dvije organizacije, u ovom slučaju to je bila prva organizacija, tako ćete još ispuniti i za vašeg partnera.
I sljedeći važan dio memoranduma o razumijevanju je dio 4 koji se odnosi na kvalifikacije koje se pokrivaju ovim memorandumom. Dakle, memorandum koji sklapate s vašom partnerskom ustanovom može se odnositi na jednu, a može se odnositi i na više kvalifikacija. Drugim riječima, vi možete sklopiti ovaj memorandum i za, ne znam, zanimanje kuhar i zanimanje ugostitelj, ako recimo imate dvije različite vrste mobilnosti vaših učenika ako idu kod iste partnerske ustanove. A u tom slučaju, dakle, ispunjavate ovdje podatke koji se od vas traže, oni se odnose, dakle, na ime kvalifikacije, te EQF i NQF level, odnosno razinu, a o čemu više informacija možete pronaći i na mrežnim stranicama. A u sljedećem polju opisujete jedinice ishoda učenja koje ste dogovorili s partnerom i također ukoliko ste odlučili primijeniti još nešto od dodatne dokumentacije, ovdje zapravo možete kliknuti na one dokumente koje ste odabrali. Što se tiče sporazuma o učenju, to je zapravo dokument koji sklapate s učenicima koji idu na mobilnost i on dakle treba sadržavati osnovne informacije o učenicima. A ono što vam je olakotna okolnost, dakle što vam memorandum o razumijevanju, dakle ovaj dokument o kojem sam prethodno govorio, može vrijediti i na duži period. Dakle, vi možete pokriti tim memorandumom nekoliko mobilnosti, a dok kod sporazuma o učenju vi zapravo trebate unijeti ishode učenja za koje očekujete da će ih učenik stječe tijekom mobilnosti. Zapravo jedini varijabilni dio ovog sporazuma su osobni podaci učenika, dok recimo svi učenici, dakle koji su, ne znam, zanimanja kuhari i odlaze na mobilnost, dakle njima će ishodi učenja, cijeli taj dio koji se tiče ishoda učenja kod ovog dokumenta biti isti, tako da nećete imati puno posla s pripremom ove dokumentacije. No, evo, možemo ići redom, dakle prvi dio se tiče informacije o sudioniku, dakle iz koje organizacije dolazi, njegova adresa, telefon, email, kontakt osoba, web adresa i slično. Dok u drugom dijelu upisujete informacije o organizaciji i primatelju. Dakle, vrlo jednostavno, ponovno su zapravo tu iste kategorije, samo su u pitanju organizacija pošiljatelj ili organizacija primatelj. U drugom dijelu upisujete kontaktne podatke samih učenika, dakle ime, adresa, telefon, email, datum rođenja, spol i također ukoliko je sudionik mobilnosti maloljetan, u tom slučaju upisati podatke o njegovom zakonskom predstavniku, dakle to može biti roditelj ili skrbnik. U sljedećem dijelu koji se odnosi na trajanje same mobilnosti upisujete prvi dan i završni dan mobilnosti, odnosno broj tjedana koje će učenik provesti na mobilnosti. I u sljedećem dijelu koji se odnosi na kvalifikacije, dakle opisujete naziv kvalifikacije koje bi učenik trebao steći završetkom školovanja u matičnoj ustanovi, zatim EQF i NQF level, ono što smo već spomenjali u prošlom dokumentu, i konačno informacije o ključnim znanjima, vještinama i kompetencijama koje će sudionik mobilnosti steći tijekom trajanja stručne prakse. Također, ako ćete u sklopu ove aktivnosti koristiti i neki od ovdje navedenih dodatnih dokumenata, tako će vam biti priložen kao dokaz stečenih znanja, vještina ili kompetencija, također ga možete klikom odabrati ovdje. Dio 4 odnosi se na opis ishoda učenja koje će učenik steći tijekom mobilnosti. Dakle, ovdje upisujete bilo da su riječ o dijelovima ishoda učenja, bilo je riječ o cijelim jedinicama ishoda učenja, ovisno o tome koliko traje mobilnost i što ste utvrdili s vašim partnerima kao ishode učenja koji se mogu steći tijekom tog perioda. A opcionalno možete dodijeliti i EQUET bodove, što u ovom trenutku nije nužno i obavezno, pa neću ulaziti u opis tog detalja. Ovdje u sljedećem polju upisujete ključno znanje i vještine i kompetencije koje sudionik mobilnosti treba steći tijekom trajanja stručne prakse. Ponovno, ukoliko će biti korišten neki od ovih sljedećih dokumenata, ponovno ih opcionalno možete odabrati. Sljedeći korak odnosi se na ocjenjivanje i dokumentiranje ishoda učenja. Dakle, u ovom prvo polje, dakle, morate upisati ime i prezime, matičnu organizaciju te ulogu osobe koja je zadužena za procjenu napretka sudionika mobilnosti.
A pri čemu ovdje je bitno naglasiti, kao što smo ranije spomenuli, da EKET počiva na međusobnom povjerenju između institucija, što znači ukoliko ste učenika poslali na mobilnost u drugu instituciju, očekuje se zapravo da će ocjenu njegovog napretka dati njegov mentor na licu mjesta. Dakle, nije potrebno učenika po povratku u Hrvatsku ponovno ocjenjivati i ispitivati, jer se zapravo podrazumijeva ako ste vi s partnerom dogovorili sve detalje mobilnosti, ako ste dogovorili ishode učenja koje će učenik stječi tijekom mobilnosti, nije potrebno ponovno prolaziti kroz proces ocjenjivanja. Dakle, u ovom polju 5 ovdje bi trebali upisivati ime i prezime osobe iz organizacije primatelja koja će biti zadužen za procjenu napretka sudionika u mobilnosti. Zatim upisujete datum kada je učenik ocjenjen, te način i metode na koje je ista izvršena. Dakle, jesu li to bili nekakvi dnevnici učenja, je li to bio praktični rad ili to bio nekakav test, ovisi već zapravo o načinu na koji ste odlučili organizirati mobilnost, te ponovno označiti hoće li neki od ovih navedenih dokumenata biti priložen kao dokaz provedene procjene. I konačno, zadnji korak tiče se priznavanja i potvrđivanja. U ovom dijelu sad upisujete ime i prezime osobe iz matične organizacije koja je zadužena za vrednovanje rezultata sudionika nakon mobilnosti. Dakle, nakon što je učenik bio na mobilnosti, nakon što je stekao određena znanja, vještine i kompetencije, oni će mu biti u instituciji primatelju ocijenjeni, ali u njegovoj matičnoj instituciji će biti potvrđeni i prepoznati. Ovdje trebate dakle opisati na koji će se način provesti postupak vrednovanja, te naravno upisati datum kada je ono izvršeno, kao i ime i prezime osobe koja je zadužena za vrednovanje rezultata sudionika mobilnosti. Na taj bismo način zapravo osigurali da se učenicima sve ono što su naučili tijekom mobilnosti bude priznato i da samim time zapravo damo jednu dodanu vrijednost našoj mobilnosti, zato što učenicima sve ono što su naučili će im biti priznato i neće morati svladavati to isto gradivo po povratku u svoju matičnu ustanovu. Sad čisto da sumiramo jedan grafički prikaz cijelog procesa. Dakle, započeli smo s dva temeljna dokumenta koje potpisuju sudjelujuće organizacije. To su memorandum o razumijevanju i sporazum o učenju. Potpisuju ga ustanova pošiljateljica i ustanova primateljica, između kojih se zapravo i organizira sama mobilnost, odnosno ustanova pošiljateljica određenu skupinu učenika šalje na mobilnost u ustanovu primateljicu. Tijekom boravka u ustanovi primateljici učenici stječu znanja, vještine i kompetencije i ishodi učenja, ukoliko su ih oni savladali, im se u toj ustanovi ocjenjuju, te im se dodjeljuje za savladane ishode učenja kredit. Ti ocjenjeni ishodi bilježe se u prijepis ocjena i potvrđuju se i priznaju po povratku u matičnu instituciju kako bi oni mogli postati dio njihove kvalifikacije. Kako bismo ulogu EKVET-a u postizanju kvalifikacije mogli opisati kroz tri jednostavne sličice, to možete vidjeti na sljedećem slajdu. Dakle, ukoliko kvalifikaciju koju učenik stječe zamislimo kao jedan zid koji se sastoji od ciglica, a svaka ciglica predstavlja ishode učenja koje je on tijekom stjecanja kvalifikacije svladao. Zamislimo recimo da ove tri plave ciglice predstavljaju ishode učenja koje učenik stjekao tijekom boravka na mobilnosti. Dakle, korištenje EKVET-a vam omogućuje zapravo da te tri ciglice, odnosno ta tri ishoda učenja, postanu sastavni dio njegove kvalifikacije, odnosno da mu budu priznati na kraju kad on bude završio svoje obrazovanje, inicijalno, je li, i stekao svoju kvalifikaciju. Dakle, omogućeno mu je da i ono što je naučio tijekom boravka na mobilnosti bude sastavni dio njegove kvalifikacije. Logično pitanje zašto koristiti EKVET? Pa mnogo je razloga zbog kojih naše korisnike potencijalne i postojeće potičemo da se uključe u EKVET zajednicu i počnu primjenjivati EKVET. A ovdje smo ih podijelili zapravo na tri razine. Dakle, iz perspektive učenika, EKVET promiče cjeloživotno učenje i međunarodnu mobilnost. Ono olakšava priznavanje ostvarenih ishoda učenja i zapravo posljedično osnažuje poziciju učenika na tržištu rada. Ukoliko gledamo iz perspektive škola, EKVET potiče, odnosno omogućava jednu sadržajniju, kvalitetniju i bogatiju razmjenu iskustava
iskustva i potiče uzajamno povjerenje između ustanove. Kao što smo rekli, vi dakle imate povjerenje, dajete povjerenje ustanovi s kojom ste partneri, da će učenik tijekom mobilnosti u njihovoj ustanovi steći dogovorene ishode učenja. I isto tako sudjelovanje u projektima međunarodne mobilnosti i u kvalitetnim projektima međunarodne mobilnosti, čime možete doprinijeti primjenom EKVET-a, podići ćete zapravo i atraktivnost vaših obrazovnih programa. I konačno, iz perspektive poslodavaca, njima će zapravo primjena EKVET-a omogućiti bolje razumijevanje postignutih kvalifikacija, a samim time jačate i poveznice između obrazovnog sektora i tržišta rada, čime ste zapravo na jedan vrlo praktičan i direktan način adresirali jedan od temeljnih prioriteta cijelog programa Erasmus Plus i tako podigli kvalitetu vašeg projekta. Što se EKVET-a u Hrvatskoj tiče, još od 2012. godine u Hrvatskoj djeluje radna skupina stručnjaka za EKVET. Na ovom slajdu možete vidjeti kratki djelokrug aktivnosti ove skupine. Dakle, skupina provodi informativne i promotivne aktivnosti vezano za primjenu EKVET-a. Ona nudi mogućnost savjetovanja, pruža podršku ustanovama koje su zainteresirane za primjenu EKVET-a. Tijekom zadnjih 5 godina izdan je čitav niz priručnika, vodiča i drugih relevantnih materijala, a članovi također sudjeluju na međunarodnim seminarima i konferencijama. Dakle, što se tiče ovih aktivnosti skupine, u prvom redu naglašavamo radionice o mogućnostima primjene EKVET-a, koje se održavaju tijekom cijele godine. Neke od njih su inkorporirane u već postojeće aktivnosti Agencije za mobilnost i programe Europske unije, dok se neke od njih organiziraju, odnosno prijava na njih moguće putem sustava VETIS. Ono što također svaki put naglašavamo je da svim potencijalnim i postojećim korisnicima koji su zainteresirani za primjenu EKVET-a, skupina stoji na raspolaganju, pruža im maksimalnu podršku. Ukoliko se odlučite na primjenu EKVET-a, možete poslati pripremljenu dokumentaciju na pregled članovima radne skupine koji će vam zatim pregledanu dokumentaciju koji će vam poslati, dati osvrt i povratnu informaciju na dokumentaciju koju ste sastavili. Isto tako, skrenuli bismo vam pažnju na mrežne stranice www.ekvet.hr. Na ovoj mrežnoj stranici možete pronaći mnoštvo korisnih informacija i drugih detalja koji vam mogu pomoći u realizaciji vašeg projekta mobilnosti s primjenom EKVET-a. Na našoj web stranici nalaze se i sve publikacije u PDF formatu, na kojima također možete pronaći mnoštvo korisnih informacija, tako da vas svakako pozivamo da posjetite stranicu i ukoliko imate dodatnih pitanja, obratite nam se na kontakt adrese koje možete pronaći na stranici. A pored stranice ekvet.hr, skrenuli bismo pažnju i na dvije međunarodne stranice, to su EKVET Toolkit i EKVET Sekretarijat. Dakle, prva stranica je platforma na kojoj možete pronaći korisne alate, te primjere i informacije o implementaciji EKVET-a na europskoj razini i također poveznica na EKVET Sekretarijat kao europsko tijelo zaduženo za unapređenje suradnje između države članica i Europske komisije, gdje također možete pronaći mnoštvo informacija o načinu na koji možete primijeniti EKVET, ali i o korisnim, odnosno o događanjima koje se recimo događaju na europskoj razini. Evo, to bi bilo u najkraćim crtama to o Europskom kreditnom sustavu u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju. Ako imate bilo kakvih pitanja vezano za EKVET, slobodno se možete obratiti na ovu adresu koju vidite na vašoj stranici. Na stranici to je ekvet.mobilnost.hr. A sad u predstojećih 10 minuta otvaramo i blok za vaša pitanja vezano za bilo za prvu prezentaciju, bilo za drugi dio prezentacije, pa evo, ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno ih upišite u chat, mi ćemo ovdje pričekati i dati vam odgovor.
Evo, mi čekamo strpljivo vaša pitanja. Ne znam imate li. Nekoliko osoba nam se i sad priključilo webinaru. Pa evo, još da vam prepričam zapravo koja je poanta ovog svega bila. Čisto da imate na umu da vam e-twinning može biti super zagrijavanje. Možete testirati vaše buduće partnere da vidite kako ta suradnja funkcionira i onda zapravo prijeći na malo ambicioznije projekte, malo veće, sa više aktivnosti i slično. Imamo ovdje, jedna od sudionica je podigla ruku, međutim imali smo iskustva do sada da je dosta velika jeka kad uključimo više sudionika istovremeno sa zvukom. Pa ako nije problem, samo da nam napišete pitanje u chat. Ako je nešto duže, možemo vas pustiti pa ćemo mi isključiti svoj, ali evo samo nam javite o čemu se radi ukratko. Možda nam želite prepričati neko vaše iskustvo ili... Jer obično bude problema sa zvukom, pa onda čisto radi toga, nije da smo vas ušutkali namjerno, pa evo javite čemu se radi. Evo vidim jedna od sudionica tipka, pa dobro, dok se to događa istovremeno, ja ću vam pokazati još jednom u slučaju da niste ulovili grupu. Koju smo otvorili za ovaj mrežni modul, samo ću podijeliti s vama svoj ekran. Evo ga, znači na e-twinningu, vjerujem da ste svi već registrirani do sada, stavili smo i preduvjet za ovaj modul da se registrirate. Znači kada uđete sa vašim korisničkim podacima, otvorili smo za vas jednu grupu kojoj pristupate u e-twinning live-u. Znači kliknete gore i onda na rubriku groups ili grupe. Nadam se da ovo vidite i onda, dobro, ja ih imam više, ali uglavnom ovdje bi vam se trebala pojaviti grupa ako ste član. Ako ste se već učlanili, onda vam se pojavljuje odmah, a ako ne, onda samo možete utipkati Erasmus Plus e-twinning u strukovnim školama, ovdje u tražilicu, pa će vam ispasti grupa kao rezultat. Klikom na grupu, odlazite na Go to Group, obavezno, čak i ako niste član, zato što će vam se otvoriti dodatan ovdje jedan gumb koji se meni ne pokazuje jer sam već član, ali pokazuje miševa. Znači ovdje gore će vam se pokazati Join Group. Znači obavezno to morate kliknuti jer smo dobili mailom i par vaših obavijesti da niste sigurni kako pristupiti, pa smo vam poslali upute, ali uglavnom evo gore ovaj gumb Join Group ćete vidjeti ako niste član. I samim klikom na njega dobivate pristup svim materijalima. Ovdje smo stavili neke primjere dobre prakse i e-twinning projekata. Ovdje ćete naći sve prezentacije, znači sa sva tri webinara i linkove na snimke. A isto tako smo stavili neke dodatne korisne materijale. Pa vidjet ću sa kolegama koji su danas izlagali, ako imate neke publikacije, isto na primjerice za EQUET ili nešto, da stavimo isto u grupu.
pa ćemo to u sljedećim danima isto postaviti. Uglavnom, ovdje vam je, ajmo reći, središnja točka za materijale što se tiče ovog modula, pa svakako preporučamo da se priključite i vašim kolegama koje nisu pratili uključivanjem u ovu grupu koja je potpuno otvorena, jedino što je potrebno biti registriran na eTwinning, oni mogu dobiti uvid u sve materijale, kao da su i sudjelovali. Tako da, evo, ako mislite da bi nekom bilo korisno, samo preporučite ovu grupu Erasmus Plus i eTwinning u strukovnim školama, zašto ne. Isto tako je u grupi evaluacija modula, poslat ću vam i na mail svim sudionicima, obrazac još nismo uploadali, ali budemo, uglavnom, evo, cijenit ćemo svakako ako ispunite, ako odvojite kratko vrijeme i ispunite obrazac kako bi još bolje koncipirali naše buduća događanja. A mislim da u međuvremenu imamo pitanje, super, ili komentar. Vezano za eTwinning projekt, da, hvala gospođi Stolfa, vidim da ste vrlo aktivni kroz cijeli modul, hvala vam na svim vašim komentarima. Da, pa slažem se, znači da su eTwinning projekti super za približavanje različitih tema učenicima. Super je kod eTwinninga da ste skroz fleksibilni, znači stvarno možete istraživati što god vas zanima, što god zanima vaše učenike. Bilo koji projekt koji pokrenete, vi ga možete tijekom njegovog trajanja u dogovoru s partnerima modificirati. Ako vidite ovo da u vašem razredu nešto ne funkcionira, lako možete promijeniti aktivnosti, samo je stvar dogovora, znači kao što sam napomenula prije, za eTwinning projekte ne dobivate financijska sredstva, što nije baš najsretnija stvar, ali dobra stvar u vezi toga je da ste potpuno slobodni i da je sve fleksibilno i sve ovisi o vama. Znači ne pišete nikakva izvješća, nemate gantograme projekta, rasporede aktivnosti koje morate u određenom mjesecu izvršiti, dakle sve je na vama. Tako da evo svakako preporučamo taj tip projekata za početak ako nemate iskustva prije u programu Erasmus Plus i onda ćete tijekom eTwinning projekta vjerojatno prepoznati neke partnere s kojima biste voljeli nastaviti suradnju. Isto tako, da, evo znači u ovim primjerima dobre prakse, kliknut ću na stranicu, znači samo kliknete na naslov koji vas zanima. U grupi, znači tu se nalaze neki primjeri dobre prakse s eTwinninga, većina ovih, zapravo svi ovi primjeri dobre prakse mogu biti i K2 projekti, zapravo uz malu nadgradnju, tako da vidjet ćete i sami da se sve može proširiti i da iz eTwinninga možete lako krenuti dalje. Pa evo, ako nema još nekih pitanja ili komentara, onda bismo polagano zatvorili webinar. Dobit ćete kao i do sad sve mailom, znači sve linkove na snimku i sve drugo što vas bude zanimalo. Evo imamo još jedan sudionik tipka, pa ćemo, da, isto tako za potvrde. Evo, samo nam dajte malo vremena. Znači potvrde ćemo slati onima koji su bili na 2 od 3 webinara, znači to je kriterij za potvrdu. Samo nam dajte malo vremena jer moram provjeriti sve liste sudionika. Imamo još neke edukacije sada koje traju, tako da recimo da do kraja godine ćete dobiti potvrde. Ako vam je jako hitno radi napredovanja ili nečega, onda nam se samo javite mailom. Evo imamo još jedan komentar možda. Oni koji su zaboravili prezime, gospođo, možete napisati sada jer nam chat ostaje. Tako da, a i vidim vas ako ste napisali prije. Da, ok, sjećam vas se od prije pa bih vjerojatno povezala da ste to vi. Super, dobro. Ok, ima li još pitanja? Ok, ako ne, zahvaljujem vam još jednom. Evo, moje ime u ime kolega iz Odjela za strukovno obrazovanje i osposobljavanje. Hvala vam puno na vašem interesu. Evo, slobodno dijelite ove informacije i vašim kolegama. I na raspolaganju smo naravno putem e-maila za sva pitanja.